ovo će biti prijemnik. Sa ovim tražimo mikrobitove. Dakle, ovaj mikrobit našao je broj 1 i broj 3. Idemo sad ovako, na primjer, on vidi da je tu negdje blizu 1 i 3. I sada, koji je ovo mikrobit? Postavljeno je tako da kada kliknemo na dugme A, da se prikaže broj koji je mikrobit. Dakle, ovo je broj 3. I kao potvrdu da smo ga našli, kliknut ćemo ovdje dugme B. Znači da će se automatski promijeniti ovaj ID i ovdje će pisati našli ste moj mikrobit. Dakle, ovdje je potvrda da smo našli ovaj mikrobit i on je promijenio ID na broj 7. U međuvremenu, ovaj naš glavni koji traži, možemo da ga resetujemo, pošto radi malo sporije. Pritisnut ćemo o i A i B, ugasit će se na 2 sekunde, pojavit će se sada sedmica da je on našao i ovo srce. Znači, to je potvrda da smo sada našli ovaj mikrobit. U međuvremenu on traži još, da se ne bi zbunili, ovaj ćemo sada isključiti. I ponovo ćemo restartovati glavni. Samo moment. Ponovo ćemo restartovati glavni. I on bi sada trebao da vidi da je tu negdje u blizini samo broj 1. Znači, nema više i 1 i 3, samo broj 1. Taj broj 1 se nalazi ovdje. Proveravamo na button A, jeste broj 1. I potvrdit ćemo opet, promijenit će se broj na 7. I također će se pokazati poruka našli ste moj, tu ukazujem, našli ste moj mikrobit. I dakle, opet će se ovdje pojaviti. To je.